Biblijska knjiga Otkrivenja puna je tajanstvenih simbola. Višeglave zvijeri, skakavci koji kažnjavaju ljude, zvijezda koja pada s neba i goruća planina bačena u more, koja uništava 1/3 morskih riba i 1/3 svih brodova. Otkrivenje je doista neobična knjiga. Nekima je to zastrašujuće. Neki ga odbacuju kao djelo luđaka iz 1. stoljeća. Mnogi smatraju da je to nemoguće razumjeti i dižu ruke u znak predaje. Veliki engleski znanstvenik, Sir Isaac Newton, napisao je knjigu pokušavajući razotkriti njegove misterije, ali je priznao da se to može razumjeti samo u budućnosti, u vrijeme kraja. Kakvo god bilo njihovo stajalište, većina pogrešno misli da to nema nikakve veze s njihovim životima, ali je li to istina? Je li moguće razotkriti poruke ove knjige koja je napisana prije više od 1900 godina? I ima li to veze s vašim životom i životom vaših najmilijih? Na današnjem programu vidjet ćemo što budućnost nosi čovječanstvu ako se ne probudimo i ne promijenimo. Poruka o najvećoj nevolji koju je svijet ikada upoznao može zvučati zastrašujuće. Možda želite pobjeći i sakriti se ili jednostavno promijeniti kanal. Ali ono što ću vam danas pokazati sa stranica Biblije će se dogoditi mijenjali kanal ili ne. Ali ako znate da dolazi, također ćete znati da postoji način bijega. Da, otkrivenje objašnjava da postoji način bijega, ali ne na način na koji većina ljudi misli. Također ću vam ponuditi besplatni vodič za učenje, Revelation, The Mystery Unveiled. Nećete željeti propustiti ovu besplatnu ponudu, a ja ću se vratiti za trenutak da vam dam 3 ključa za otključavanje misterija. Topla dobrodošlica svima vama od svih nas ovdje u Tomorrow's World. Ovaj program zovemo Sutrašnji svijet, jer je velik dio našeg fokusa na proročkoj poruci Isusa Krista, koji je objavio evanđelje, radosnu vijest o dolazećem kraljevstvu Božjem na ovu zemlju. Postoje dobre vijesti, divne vijesti koje su pred čovječanstvom. A knjiga Otkrivenja, koja je predmet današnjeg programa, seže u budućnost kada će mir i harmonija doći na ovaj nemirni planet. Ali također otkriva da će doći vrijeme nevolja kakvo jednostavno ne možemo zamisliti. Prije nego što počnu mir i sklad. Jedna od velikih pobjeda savezničkih sila tijekom Drugog svjetskog rata bilo je razbijanje njemačkog stroja za šifriranje Enigma. Izgleda nešto poput staromodne pisaće mašine. Kad se u njega utipkalo slovo, pojavilo se drugo slovo. Osmišljen je tako da se isto slovo nikada ne pojavljuje u istom nizu. I smatralo se nemogućim za njihove neprijatelje da to shvate. Ali za otprilike mjesec dana, britanski razbijači šifri riješili su misterij kako to radi. Da bi to postigla, Britanija je angažirala najbistrije dostupne umove. Druge su nacije učinile isto u pokušaju da razbiju šifre svojih neprijatelja. Bi li vas iznenadilo da vam kažem da su svi najbolji umovi koje čovječanstvo može okupiti ne bi mogli razotkriti tajne poruke knjige Otkrivenja? Čak ni oni koji su razbili šifru Enigme nisu mogli otkriti poruku Otkrivenja. Ali ako je to slučaj, kakvu nadu možemo imati da to razumijemo? Iznenađujuće, možete, ako. Kada je riječ o razumijevanju biblijskih proročanstava, obaviješteni smo o nekoliko specifičnih ključeva. Prvi je da proročanstva su često zapečaćena do određenog vremenskog razdoblja. Nalazimo da je to jasno navedeno u biblijskoj knjizi Danijela, knjiga koja prorokuje neke od istih stvari koje se nalaze u Otkrivenju. Primijetite ovo u Danijelu 12 i stihu 4. A ti, Danilo, drži u tajnosti ove reči i zapečati ovu knjigu dok ne dođe vreme kraja. Drugim riječima, značenje ne bi postalo jasno sve do blizu vremena kada bi se njegova predviđanja dogodila. A onda nam je dan opis posljednjeg vremena. Mnogi će ići s jednog kraja na drugi i znanje će se umnožiti. Je li ikada postojao bolji opis našeg doba? Živimo u vremenu kada mnogi trče tamo amo, a znanje eksplodira. Razmotrite naše moderne transportne sustave, vlakove, avione i automobile. Broj aviona u zraku u bilo kojem trenutku, u bilo kojem danu je nevjerojatan. Nema kraja broju automobila koji nas voze tamo amo,
Možemo prijeći 100 kilometara u roku od nekoliko sati. I vlakovi i podzemne željeznice voze milione ljudi svaki dan. Kada je riječ o povećanju znanja, teško možemo pratiti nove tehnologije i inovacije. Nikada u povijesti čovječanstva nismo vidjeli da se znanje povećava tako nevjerojatnom brzinom. I tko zna kako će svijet umjetne inteligencije izgledati za samo 3 do 5 godina. Nakon što je opisao kada će se ta proročanstva dogoditi, obavješteni smo o našem drugom ključu za otključavanje misterija biblijskog proročanstva. Prvi je bio da su proročanstva često zapečaćena do određenog vremenskog razdoblja. A drugo, samo će mudri razumjeti. Ovaj vitalni ključ opisan je u Danijelu 12 i stihovima 9 i 10. On je odgovorio: idi sad, Danijel, jer su te reči tajne i zapečaćene do vremena kraja. Mnogi će se očistiti, izbeliti i prekaliti, a zli će ustrajati u zlu. I nijedan od zlih neće razumeti, ali će razboriti razumeti. Vidimo da postoji kontrast između zlih i mudrih. Oni koji ne mogu razumjeti i oni koji mogu. Biblija je knjiga kao nijedna druga i postoji duhovna dimenzija nužna za njezino razumijevanje. A ova duhovna dimenzija daleko nadilazi ljudski intelekt. Da, mudri će razumjeti, ali kako Biblija definira one koji su mudri? Jesu li oni razbijači tajnih šifri koji se skrivaju iza zatvorenih vrata? Jesu li oni sveučilišni profesori ili znanstvenici u biblijskom istraživanju? Ne prema Bibliji. Poslovica 9, 10. stih, obavještava nas da je strah Gospodnji početak mudrosti, a poznavanje sveca je razum. Apostol Pavao objašnjava tajnu koju gotovo nitko ne razumije. On nam govori zašto se čovjek toliko razlikuje od životinja. I zašto čovjekov normalan intelektualni kapacitet nije dovoljan da razumije Boga i da razotkrije misterije njegove riječi, kao što je ova knjiga Otkrivenja. Postoji izvanredan odlomak iz Svetog pisma koji objašnjava zašto neki ljudi s prosječnim intelektom mogu razumjeti, dok drugi s velikim intelektom ne mogu. Ovdje počinje u 1. Korinčanima 2 i 9. stihu, nego kao što je napisano, što oko nije vidjelo i uho nije čulo i u ljudsko srce nije doprlo, to je Bog pripremio za one koji ga vole. Sada se mnogi ljudi zaustavljaju upravo ovdje i slažu se da su Božje duboke stvari izvan njihove sposobnosti razumijevanja. Ali nakon što je citirao ovaj odlomak iz Starog zavjeta ili Biblije, Pavao dalje objašnjava da ih možemo razumjeti. A evo i kako. Stih 10. Ali Bog nam ih je otkrio kroz svoga duha, jer duh sve istražuje, da, i dubine Božje. Možemo razumjeti kroz duh Božji, ali šta ovo znači? Razmotrite. Životinje su prekrasna stvorenja, posebno pripitomljene vrste kao što su psi i mačke. Svojim vlasnicima pružaju veliku količinu zabave i društva. Treniramo ih da rade nevjerojatne trikove. Dupini i kitovi su istrenirani da nastupaju za nas. Sokolovi se koriste za lov, a kormorani dovlače ribu za svoje vlasnike. Koliko god životinjski svijet bio nevjerojatan, životinje nisu na istoj razini inteligencije kao čovjek. Ptice mogu letjeti, ali ne mogu izgraditi svemirske letjelice za put do mjeseca i siguran povratak. Čimpanze nas zabavljaju, ali one ne mogu izgraditi bolnicu ili dizajnirati automobil. Ptice grade zamršena gnijezda, ali svaka vrsta ima svoj vlastiti uzorak i svoju vrstu materijala. Jasno je da postoji jaz, veliki jaz, između čovječanstva i životinjskog carstva. Ali kako objasniti činjenicu da neke životinje imaju veći mozak od čovjeka, ali ne može činiti ono što čovjek radi? Pavao nam daje odgovor u 11. stihu. Jer koji čovjek zna što je u čovjeku osim duha čovječega koji je u njemu? Da, postoji nefizička komponenta ljudskog mozga koja mu omogućuje da razumije ono što nijedna životinja ne može. I kao što možemo razumjeti ljudsko znanje zbog onoga što bismo mogli nazvati ljudskim softverom u našim mozgovima, pa moramo imati pobožan softver ako želimo razumjeti pobožne stvari. Sada Pavao nastavlja u 11. stihu,
pa ipak nitko ne zna što je Božje osim Duha Božjega. Baš kao što u ljudskom mozgu postoji nefizička komponenta, to nam daje sposobnost daleko iznad životinja, tako mora postojati nefizička komponenta u našem mozgu koja bi nas osnažila ako želimo razumjeti božanske stvari. Ali kako primiti taj Božji duh? To je cijeli program za sebe, ali dopustite mi da vas uputim na 2 biblijska stiha. Djela 5. i 32. stih govore nam da Bog daje Duha Svetoga onima koji su mu poslušni. A Izaija 66. i 2. stih kaže: ali na ovoga ću gledati, na onoga koji je siromah i skrušena duha i koji dršće od moje riječi. Već smo pokazali da su određena proročanstva zapečaćena do određenog vremena i da će čak i u pravo vreme razumjeti samo oni koji poslušno slijede Boga. Postoji još jedan vitalni ključ za otključavanje ove misterije koji se mora koristiti za pravilno razumijevanje proročanstava iz otkrivenja. Dobrodošao nazad. U današnjem programu otkrivamo 3 ključa za otključavanje misterija knjige otkrivenja i druga proročanstva u cijeloj Bibliji. I naš prvi ključ bio je da su proročanstva često zapečaćena do određenog vremenskog razdoblja. I broj 2, samo će mudri, kako ih je Bog definirao, razumjeti. Na isti način na koji su dijelovi Danijelove knjige bili zapečaćeni do vremena kraja, primarna poruka i organizacijska struktura knjige otkrivenja proročanstava o posljednjim vremenima zapečaćeni su sa 7 pečata. Naš treći ključ za razumijevanje uključuje spoznaju tko je taj koji može razbiti ove pečate i otvoriti svitak. Naslov bi nam trebao dati trag. Neki ljudski prijevodi pogrešno ga nazivaju otkrivenjem svetog Jovana Božanskog, ali to nije tačno. Već prvi stih knjige nam govori da jest otkrivenje Isusa Krista. To dodatno potvrđuje ono što čitamo u 5. poglavlju. Isprva nije pronađen nitko tko bi mogao otvoriti 7 pečata i otkriti sadržaj knjige. Ali konačno, jedan je pronađen i opisan je kao janje Božje, Isus Hrist. Ovo je treći ključ za otključavanje knjige. Isus Hrist je otkritelj njezinih tajni. Ovo je najvažnije i ne treba ga minimizirati. Dakle, s ovim na umu, okrenimo se 6. poglavlju otkrivenja gdje je 6 od 7 pečata otvoreno. Prva 4 od ovih pečata otvorena su u brzom slijedu, a popularno su poznati kao 4 jahača apokalipse. Kad se pečat otvori, vide se konj i njegov jahač kako izlaze iz svitka. Svaki konj je različite boje i sa sobom nosi različito značenje. Pogledajmo što je Đovan vidio kada je prvi pečat otvoren. 6. poglavlje, početak u 1. stihu. Sada sam vidio kad je janje otvorilo jedan od pečata i čuo sam jedno od 4 živa bića kako govori glasom poput groma. Dođi i vidi. I pogledah i gle, bijeli konj. Onaj koji je sjedio na njemu imao je luk i dana mu je kruna i on je izašao pobjeđujući i da pobjedi. Šta to uopće može značiti? I kakvu to važnost ima za vas? A budući da ljudi ne razumiju ključeve koje sam dao u prvom dijelu ovog programa, dolaze do pogrešnih odgovora. Koristeći ljudsko razmišljanje, znanstvenici općenito zaključuju da jahač na ovom konju predstavlja Isusa Krista ili kršćane koji pobjeđuju za Krista. Primjećuju da postoji jahač na bijelom konju koji se nalazi kasnije u knjizi otkrivenja i koji jasno predstavlja Hrista koji se vraća, koji će uspostaviti slavno i skladno kraljevstvo na zemlji. Stoga su prebrzo zaključili da ovaj prvi jahač mora predstavljati Hrista. Ali oni ne vide da postoje značajne razlike između ova 2 jahača. Ovaj ima jednu krunu i ima luk u ruci. Hrist koji se vraća u otkrivenju 19. prikazan je s oštrim mačem i mnogim krunama. Ali što je još važnije, ljudi propuštaju pogledati Hristove vlastite riječi kako bi objasnili značenje ovog prvog konjanika. Malo prije svog raspeća, Isus je govorio o događajima koji će se dogoditi na kraju svijeta. Kad je napustio Hramsku goru u Jeruzalemu, upitaše ga njegovi učenici: reci nam kada će te stvari biti i koji će biti znak tvoga dolaska i svršetka svijeta. To se nalazi u Mateju 24 i stiha 3.
Isus je tada počeo nabrajati razne znakove kraja doba. A koja je bila prva koju je dao? Zapazite to u 4. i 5. stihu. A Isus im odgovori i reče: pazite da vas tko ne zavede, jer će mnogi doći u moje ime govoreći: ja sam Hrist, i mnoge će zavesti. Budući da je Isus taj koji otvara pečate, objašnjenje bismo trebali tražiti od njega, a njegov prvi znak svršetka vijeka je lažno hrišćanstvo. Ljudi bi dolazili koristiti njegovo ime govoreći da je Isus prorečeni Krist ili Mesija, ali u tom procesu ne bi prevarili nekolicinu, već mnoge. Novi Zavjet Biblije daje mnoga upozorenja o navodnim hrišćanskim vođama koji su varalice. Zato moramo provjeriti što ljudi govore. I dok vam kažemo, nemojte nam vjerovati samo zato što to kažemo. Vjerujte onome što govorimo, jer to možete pročitati u vlastitoj Bibliji. Obratite pažnju na ovaj strastven poziv apostola Pavla starješinama u Efezu. U delima apostolskim, 20. poglavlju, počevši od 29. stiha, jer znam ovo da će nakon mog odlaska među vas ući divlji vukovi, koji neće štedjeti stado. I između vas samih ustat će ljudi koji će govoriti izopačene stvari da odvuku učenike za sobom. Stoga gledajte. Pavao je također imao posla s lažnim kršćanskim učiteljima u Korintu. I u ovom odlomku iz 2. Korinčanima 11, stihovi od 13 do 15, saznajemo da Sotona također ima službenike. Važno je napomenuti da oni neće izgledati kao zli ljudi, ali će se pojaviti kao pravedni Hristovi službenici. Jer takvi su lažni apostoli, prijevarni radnici, pretvarajući se u Kristove apostole. I nije ni čudo jer se sam Sotona pretvara u anđela svjetla. Stoga nije velika stvar ako se i njegovi službenici pretvaraju u službenike pravednosti, čiji će kraj biti po djelima njihovim. Dakle, ako bijeli konj iz Otkrivenja 6 doista predstavlja lažno kršćanstvo i lažne kršćanske vođe, očekivali bismo da se 2., 3. i 4. konji poklapaju s Isusova sljedeća 3 znaka, koja je dao tamo u Mateju 24, i doista jesu. Poslušajte sljedeća 3 koja se nalaze u Mateju 24, počevši od 6. stiha. I čućete za ratove i glasine o ratovima. Gledajte da se ne uznemiravajte, jer sve se to mora dogoditi, ali još nije kraj. Jer narod će ustati protiv naroda i kraljevstvo protiv kraljevstva i bit će gladi, pošasti i potresa na raznim mjestima. Dakle, uzimajući Kristove znakove redom imamo lažno kršćanstvo, ratovi i glasine o ratovima, gladi, pošastima i prirodnim katastrofama. Isus jasno navodi te događaje. Ako naš 3. ključ za otključavanje knjige Otkrivenja vrijedi, ovo proročanstvo dano kroz Krista odgovarat će onome što čitamo u Otkrivenju. Vratit ću se za trenutak i nastavit ćemo uspoređivati ove odlomke koristeći Kristove riječi kako bismo otkrili ovu veliku misteriju 4 jahača iz Otkrivenja. U ovom programu Sutrašnji svijet ispitali smo 3 ključa za otključavanje proročanstva. Koristimo 3. ključ da je Isus objavitelj za analizu prva 4 pečata knjige Otkrivenja, koji sadrži 4 jahača apokalipse. Već smo pogledali prvog konja i njegovog jahača. Sada pogledajmo ostale i vidimo jesu li u skladu s ovim znakovima, jer ako jesu, to će potvrditi značenje prvog konja, onog s jahačem koji ide s lukom u rukama u pobjedu. Ako se ovi drugi znakovi poklope, možemo znati da ovaj bijeli konj ne predstavlja pravog Krista, već lažno kršćanstvo. Dakle, nastavimo s Otkrivenjem, 6. poglavlje, stih 3 i 4. Kad otvori drugi pečat, čuo sam drugo biće kako govori: dođi i vidi. Drugi konj, vatreno riđ, izađe. I dano je onome koji sjedi na njemu uzeti mir sa zemlje. I da ljudi trebaju ubijati jedni druge, i dade mu se veliki mač. Rat je Isusov drugi znak, a također i drugi konj i njegov jahač u Otkrivenju. 3. pečat je otvoren u 5. i 6. stihu. Kad otvori 3. pečat, čuh 3. živo biće kako govori: dođi i vidi. Pa pogledah i gle, crni konj, a onaj koji je sjedio na njemu imao je u ruci vagu,
i čuh glas usred 4 živa bića gdje govori: kvart pšenice za denar i 3 litre ječma za denar, a ne škodi ulju i vinu. Glad je 3. znak i 3. konj. Što je s 4. jahačem, stihovi 7 i 8. Kad je otvorio 4. pečat, čuo sam glas 4. živog bića gdje govori: dođi i vidi. Pa pogledah i gle blijedi konj, a ime onoga koji je sjedio na njemu bilo je smrt, a had ga je slijedio. Iz ovoga vidimo da postoji savršeno podudaranje. Položimo to jedan do drugoga. S Otkrivenjem 6 i Matejem 24, stihovi od 1 do 7. Bijeli konj predstavlja lažno kršćanstvo. Crveni konj ratovi i glasine o ratovima, crni konj glad. A blijedi konj epidemije bolesti i druge smrtonosne katastrofe. Iako prepoznajemo da su ova 4 problema s nama dugo vremena, Otkrivenje otkriva da će doći do dramatičnog uspona na kraju doba. Jahanje ova 4 jahača neće biti teško prepoznati u kontekstu posljednjih vremena, kao što otkrivaju izjave u Mateju 24 i Otkrivenju 6. Ivan nam govori o 4 jahača u 8. stihu. I dana im je vlast nad 1/4 zemlje da ubijaju mačem, glađu, smrću i od zvijeri zemaljske. A u Mateju 24, odmah nakon opisa početnih znakova kraja doba, Isus upozorava u 8. retku: sve su to počeci žalosti. Da, ovo je tek početak čovjekovih problema. Ono što slijedi poznato je kao velika nevolja. I dok će to utjecati na cijeli svijet, Biblija objašnjava da će to prvenstveno biti na istinskim Kristovim sljedbenicima i izraelskim narodima. Počnimo s 9. stihom. Kad je otvorio 5. pečat, vidio sam ispod oltara duše onih koji su bili ubijeni za riječ Božju i za svjedočenje koje su održali. Zatim je svakome od njih dana bijela haljina i rečeno im je da se trebaju odmoriti još malo dok se ne popuni broj njihovih suslugu i njihove braće koji će biti ubijeni kao i oni. Ova velika kušnja za Božje sluge potvrđena je u Mateju 24 dok nastavljamo kroz to poglavlje. Obratite pozornost na stih 9. Tada će vas predavati na muke i ubijati vas. Svi narodi će vas omrznuti radi mog imena. Iako vrijeme velikih kušnji i testova dolazi na prave Božje sluge, knjiga Otkrivenja također otkriva da će neki od Božjih slugu biti zaštićeni, ali ne na način na koji misle mnogi kršćani koji se izjašnjavaju. Postoji put za bijeg, ali to neće biti kroz lažnu doktrinu tajnog uznesenja. Nažalost, nemam dovoljno vremena da se pozabavim tom temom u ovom programu, ali pokušat ću to učiniti kasnije. Svakako se vratite sljedeći put kada Stuart Vahović, Michael Haykup i ja s vama podijelimo dobre vijesti o nadolazećem kraljevstvu Božjem, smislu života i proročanstvima o onome što je pred nama. Vidimo se sljedeći put. Nadam se da ste profitirali od ovog videa. Ako vam je bilo od pomoći i želite saznati više, svakako nabavite svoj besplatni vodič za učenje o otkrivenju, otkrivenoj misteriji klikom na poveznicu u opisu ili idite na tvtv.org/revelation. Mi ovdje u Tomorrow's World želimo vam pomoći razumjeti naš svijet kroz stranice Biblije. Stoga svakako lajkajte, pretplatite se i pritisnite zvonce kako ne biste propustili još jedan video. Hvala na gledanju. Vidimo se sljedeći put.